Što je veza između cervikalne sluzi i plodnosti? Veza između cervikalne sluzi i plodnosti ukratko je da cervikalna sluz može ukazivati na ženinu razinu plodnosti tijekom ovulacije. Dok planiraju zatrudnjeti, mnoge žene pomno prate cervikalnu sluz da bi odredile najbolje vrijeme za pokušaj začeća. Promjene u cervikalnoj sluzi uzrokovane su hormonalnim fluktuacijama tijekom menstrualnog ciklusa. Ovulacija je indicirana mokrom, skliskom cervikalnom sluzom. Primarna veza između cervikalne sluzi i plodnosti je da sluz može pomoći ženi da predvidi ovulaciju. Kako žene stare, to može postati sve teže zamisliti. Mnoge od tih žena, nakon što ne postanu trudne, pokušat će povećati svoje šanse za začeće planiranjem seksa tijekom razdoblja ovulacije. Praćenje tjelesne temperature jedan je od načina za određivanje ovulacije, ali ova metoda osigurava potvrdu ovulacije tek nakon što se ona pojavi, a tada je prekasno za zamisliti. Zahvaljujući najnovijim dostignućima u našem razumijevanju cervikalne sluzi i plodnosti, Sada postoji i bolja metoda za žene da prate ovulaciju. Praćenje ovulacije, praćenjem sluznice cerviksa ima prednost u odnosu na praćenje temperature jer omogućuje ženi da predvidi ovulaciju prije nego što se dogodi. To je osobito korisno kod žena čiji biološki sad odbrojava i ne može si priuštiti da propusti razdoblje ovulacije. Na taj se način seks može planirati tijekom ovulacije u tekuće mjesecu, a ne otkriti nakon što bude prekasno i čekati još mjesec dana. Promjene u cervikalnoj sluzi tijekom menstrualnog ciklusa a glavna su veza između cervikalne sluzi i plodnosti. Konzistencija cervikalne sluzi varira u odnosu na svakog pojedinca, ali obično prolazi kroz četiri faze tijekom mjeseca. Sluz može biti ljepljiv, kremast ili ono što je opisano kao konzistencija sirovog jajeta. Kada je sluz suha i ljepljiva, nije pravo vrijeme da se pokuša zatrudnjati, jer se ovulacija ne događa. Usklađeno s mokrim ili bijelim bijelančevinama znači da se javlja ili da će se dogoditi ovulacija i da je pravo vrijeme da pokušate napraviti bebu. Cervikalna sluz i plodna su povezani jer sluz određuje je li vagina gostoljubiva prema spermi. Kada je sluz suha i ljepljiva, vrlo je teško za spermu putovati i oploditi jaje. Cervikalna sluz služi kao vrsta maziva. Sperma može putovati mnogo lakše i brže preko sluzi koja je mokra s tekućom konzistencijom, poput cirovih bijelanjaka najtočniji i najjednostavniji način prikupljanja uzorka cervikalne sluzije umetanje indeksa ili srednjeg prsta u vaginu. Uvijek operite ruke prije i poslije skupljanja uzoraka sluzi cerviksa kako biste spriječili prijenost klica i bakterija. Pokušajte doći do prsta što bliže cerviksu što je više moguće za najtočniji uzorak i ne pokušavajte to odmah nakon seksa ili kada ste seksualno uzbuđeni kako biste izbjegli zbunjujuće tekućine. Ako je žena izopačena mogućnošću da na taj način dobije uzorak, možda će moći brisati sluz koji se skuplja na toaletnom papiru kada briše vaginu, ali to je manje pouzdana metoda.